Metro Zadar otvorio je svoja vrata krajem 12. mjeseca 2016. godine s naglaskom na profesionalne kupce, ugostitelje i trgovce. Moj restoran je novi Bruschetta, znači posle već 7 godina i mogu reći da sam ja jako zadovoljan i sa poslom općenito. Moj restoran se zove Kruške i jabuke, a ja sam Marko Perić, od 2002. imate restoran. Znači Rafaelo radi već 11 godina. Temeljem ankete koja je odrađena među našim kupcima, utvrdili smo što je bitno tim našim kupcima da mogu naći pod jednim krovom na jednom mjestu prilikom kupovine. Prije nekoliko godina, ne znam koliko, bio sam na Austriji i tada sam prvi put ušao u metro. Poželio sam da to dođe u moj grad. Sa metrom poslujemo ne odmah nismo, nego poslije par godina, što mi je jako žao, jer sam puno toga propustila. Ja mogu reći da mi je jako drago od kad je metro općenito došao u Zadar i da nam je to olakšalo općenito moj posao, odnosno to je bio jako zahtjevan i težak posao i dalje je općenito nabava hrane i pića i svih ostalih potrepština koje su potrebne za funkcioniranje jednog restorana. Tako da smo napravili anketu, sproveli među našim kupcima s naglaskom na pizzerije, restorane, hotele, fast foodove i male trgovine i utvrdili da naši kupci zapravo tražu da im kupovina bude što ugodnija, što brža, što efikasnija, da imaju sva pakiranja na jednom mjestu. Upravo zbog toga, jer ne trebam, što kažu Dalmatinci, lutati po bilom svitu da bi naša proizvode tu na jednom mjestu. Znači sve što mi treba, u principu meni, ja tamo nađem. Jako mi se sviđa ovaj novi odjel gdje se može prezentirati, kuhati, isprobati neke namirnice. Kuhinja i šef koji priprema dnevno svježe namirnice koje se mogu naći u metrou. Znači ovdje pripremamo umak, pinjola, šeri rajčica pečenih sa temeljcem od škampa. Mogu s ponosom reći da ovaj projekt koji je napravljen u Zadru je jedan projekt koji se napravio nakon 15 godina prvi put i to je najveći projekt do sada, koji će služiti kako našim kupcima za njihovo daljnje poslovanje, njihovom segmentu, tako i za metro.